Dobro večer, ovo je 63. GIMP tutorial, ovaj put pričam o logo toolboxu. To je skripta koja služi za pravljanje ovakvih logoa i na ovoj adresi možete preuzeti skriptu klikom na logo toolbox, preuzet će se file logo toolbox.sm i taj file samo stavite u scripts folder, u GIMPov scripts folder. Ako kliknete na ovaj ovdje link, otvorit će se ova strana ovdje i tu možete da vidite još neke primjere kako Toolbox radi. Toolbox radi na dva načina. Prvi način je File, Create, Logos, GIMPChart.com, tu je meni i tu je logo Toolbox. Kliknut ću na to i ovdje upišete tekst koji želite da se pojavi. Napisat ću GIMP tutorial. Ovdje je veličina fonta 350. Nažalost, SCN skripte nemaju preview, tako da ako je font prevelik ili premali, onda najbolje sve ponovo da odredite. Ovdje birate vrstu fonta. Ajde recimo da stavim, recimo da je Deja Vu Sans Bold, neka bude. Boja, ostavit ću ovako plavu. I recimo ostavit ću se, recimo samo ću pattern da promenim da bude recimo, ajde ovaj, i bump pattern da bude, na primjer, ovaj. Kao što vidite, ovdje ima dosta opcija. Najbolje da sami eksperimentišete sa tim opcijama, jer bi tutorial bio zaista predugačak kako bi se na svakoj opciji zadržao. Kliknut ću na OK. I evo, dobio sam jedan logo. Također, ovaj logo je podijeljen na više lejera, tako da možete naknadno obraditi svaki lejer posebno, uključiti ili isključiti, ili odraditi neku od funkcija. Recimo, možete isključiti čak ovaj layer bumped i dobiti ovakav tekst da izgleda kao da je malo plastificiran. Ili recimo, na primjer, isključiti pozadinski layer i dobiti ovako transparentnu pozadinu i koristiti je za neke vaše potrebe, na primjer, za web prezentaciju. Također možete isključiti ili uključiti senku. Recimo, možete dodati i neki blur na ovaj zeleni stroke, tj. Ovu zelenu liniju oko teksta. Sad ću to malo da probam. Filters, blur, Gaussian blur. Nema kako će izgleda. Eto, možete je ovako naknadno doraditi vaš logo i modifikovati izlazni rezultat. Drugi način ću vam sad pokazati. Kliknut ću na File New da napravim novi projekat. Biće recimo 800x600, nije ni bitno koliko će biti dimenzije. U ovom primjeru barem. Napisat ću neki tekst, recimo GIMP tutorial. Proširit ću tekst, recimo, da bude malo veći, recimo 100 piksela. Probam da selektujem ovo i prvo da proširim 100 piksela. Pomerit ću tekst otprilike ovdje i kliknut ću desnim tasterom. Kliknut ću na Layer to Image Size i sada ću da kliknem desnim tasterom Alpha to Selection da bih selektovao sve što nije transparentno. I u Filters menu potražit ću logo toolbox, on se nalazi ovdje u menu Alpha to Logo i logo toolbox. Sada mogu na ovoj selekciji da odradim neke operacije. Dakle, ovdje imam fill method, možete izabrati, ostavit ću color fill, ovdje ću izabrati boju za kojom će da se popuni ova selekcija. Recimo neka bude, ajde recimo neka bude crvena boja. Stroke color neka bude neka tamno plava. Efekt pattern, promijenit ćemo pattern da bude recimo, da imamo recimo može, ajde ovaj neka bude.
I bump pattern stavit ću u recimo ovaj. Ostale parametre neću da diram. Također imate ovdje još nekoliko vrsta, nekoliko opcija koje možete da menjate, ali da ne bih previše duži tutorial, pokazat ću vam samo ovo, a vi možete posle eksperimentisati. Kliknut ću na OK. Dakle, evo dobili smo još jedan zanimljiv logo, možete isključiti ili uključiti ovaj pozadinski layer i koristiti ovu sliku sa transparencijom ovako kao neki logo u nekim vašim projektima. Također možete isključiti ili uključiti neke layere ovdje da malo modifikujete ovaj logo, slično kao u prethodnom primjeru. Dakle, osim na tekstu, s ovim filterom možete raditi i na drugim oblicima. Napravit ću novi projekat. Vidite, također 800 puta 600. I sada ću sa olovkom nacrtati neku zvezdu s pomoću ovog braša. Biće to krajnje jednostavno. Samo ću da povećam braš da bude recimo, ajde, da bude prevelik, recimo ovako nešto. Odnosno, to mora se raditi na novom layeru koji će biti transparentan. Evo recimo, stavio sam samo zvezdu i isključit ću ovaj donji layer i kliknut ću na ovaj layer ovdje desnim tasterom i opet Alpha to Selection. Zatim ću kliknuti na Filters, Alpha to Logo i Logo Toolbox. Resetovat ću parametre da budu default, da bude malo drugačije nego malo pre i kliknut ću na OK. I kao što vidite, dobili smo jednu zanimljivu sliku koju možete koristiti u vašim radovima. Dakle, niste vezani samo za tekst kao u ovom primjeru, nego možete na bilo koji oblik da primenite ovaj filter. Bitno je samo da odradite na layeru Alpha to Selection i možete dobiti razne zanimljive slike kao u ovom primjeru. Eto, to je bilo sve za ovaj put. Hvala na pažnju i doviđenja.